Allah slično kao i kod prve skupine kaže vuđuhun, neka lica jeume idin naime, toga dana će biti radosna. Toga dana će biti radosna. Dakle, kada se nevolja nadvije nad svim ljudima, ipak neka lica će biti radosna. Moći će nazrijeti ako Bog da svoj konačni završetak. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala i na drugim mjestima govori o licima vjernika, ta'rifu fi vujuhihim nadratan na'im, kako stoji, jel tako, u suri Al-Mutaffifun, ti ćeš vidjeti na njihovim licima radost. Zašto se spominju ovdje i u prethodnoj skupini lica? Zato što se radost ili žalost, uživanje ili patnja najviše i najbolje može primijetiti na licu. Pa će, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, li sa'iha radije, ti koji će biti radosni, ti koji će biti razdragani toga dana, oni će biti zbog čega radosni? Li sa'iha radije, zato što će svojim dijelima biti zadovoljni. Kojim dijelima? Dijelima koja su radili na dunjalu. Ako hoćeš da budeš sutra od sretnika, ako hoćeš da sutra budeš koliko toliko smiren, koliko toliko da se možeš nadati Allahu subhanahu wa ta'ala i sutra njegovoj zaštiti, njegovoj pomoći, trebaš da radiš djela s kojima je Allah zadovoljan, pa ćeš i ti sutra biti zadovoljan sa rezultatom tih svojih djela.